حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. Griješenje prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Nemoguće je da čovjek čini grijehe i da ustrajava u praktikovanju dobrih djela. Nemoguće. Da čovjek čini grijeh i da na drugoj strani čini dobra djela ustrajava. Nemoguće. Jer je došlo u hadisu kod imama Tirmizije, šejh Albani kaže da je hadis dobar i šejh Mukbil al-Wadi u Sahih al-Musnedu kaže da je ovaj hadis dobar. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kada god čovjek učini grijeh, na njegovom srcu ukaže se tačka, mrlja. Kada god čovjek učini grijeh, ukaže se tačka na srcu. Kaže Hasan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, grijeh po grijeh, grijeh po grijeh, tačka po tačka, sve dok srce ne pocrni. Sve dok srce u potpunosti ne pocrni. Pa dakle, nemoguće da čovjek čini grijehe i da na drugoj strani čini dobra djela. Prije ili kasnije počeće posustajati u tim dobrim djelima, manjkati u svome ibadetu, ostaviti prije ili kasnije u dobrom dijelu ibadet. Naši ispravni predvodnici govorili su o tome, upozoravali na to. Pa kaže Ibn Sirin, rahimehullahu ta'ala, govoreći o toj činjenici da onaj ko čini grijehe, onaj ko čini grijehe bit će sustegnut ibadeta, bit će mu, dakle, neće mu biti dozvoljeno da čini ibadet, određeni ibadet. Pa jedan od njih, Imam Seuri prije svega, kaže 5 mjeseci nisam mogao ustati na noćni namaz zbog grijeha kojeg sam učinio. Zbog jednog grijeha kojeg sam učinio nisam mogao 5 mjeseci da ustanem na noćni namaz. U drugom citatu spominje se koji je to grijeh. Kaže, vidio sam čovjeka kako plače u džamiji u mesdžidu, pa sam rekao, pretvara se. Pretvara se, iz rija plače. Zbog ovog grijeha. Kakve mi grijehe danas činimo? Šta mi danas govorimo? Što kaže jedan, dobro je da znamo kako se zovemo. Kaže Hasan al-Basri, rahimehullahu ta'ala, kada je bio upitan, zatražen savjet od njega. Kaže mu čovjek, o Ebu Sa'id, o Hasane, ne mogu da ustanem noćni namaz nikako. Volim noćni namaz. Kada hoću da legnem, pripremim pored sebe vodu za abdesta, da ustanem, da se abdestim, ali ne mogu ustati. Kaže, qayyadatka dhunubuk. Tvoji grijesi su te privezali. Tvoji grijesi privezali su te za postelju. Drugoga je posavitovao pa kaže, nemoj griješiti prema Allahu danju, pa će te Allah postaviti pred sebe noću. Ne griješi prema Allahu danju, pa će te Allah postaviti pred sebe noću. Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala kaže, nikada nisam učinio grijeh, a da posljedicu tog grijeha nisam primijetio na ponašanju svoje žene i svoje jahalice. Nikada nisam učinio grijeh, a da to nisam primijetio posljedicu tog grijeha na svojoj ženi, na njenom ponašanju i na jahalici. Zasigurno, dakle, ko bude činio grijehe, bit će uskraćen određenih ibadeta. Pa ukoliko želimo ustrajavati u ibadetu, onda gledajmo da što je god moguće više, klonimo se grijeha. Naročito, svakako velikih, svakako upropaštavajućih grijeha, ali vodimo računa i o malim grijesima. Vodimo računa o malim grijesima. Mnogi ljudi ne posvećuju pažnju malim grijesima. Hajde, šta fali? Hajde, nije to ništa. Hajde, klanjat ću u džematu. Namaz u džematu, pobrisat će taj grijeh. Nije problem, pobrisat će, Allah je milostiv. Ali kad ćeš ti prestati s tim grijehom? Kada ćeš ti prestati s tim grijesima? A došlo je mnogo, mnogo hadisa koji upozoravaju na male grijehe. Dobro se čuvajte malih grijeha. Jer doista oni, kada se nakupe na čovjeku, unište ga. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu. U drugom kaže hadisu, primjer malih grijeha je poput primjera skupine ljudi koji putuju. Pa svrate da malo odmore na jedno mjesto. Pa jedan donese grančicu, drugi donese grančicu, treći donese grančicu, dok ne sakupe dovoljno granja da potpale vatru i sebi skuhaju ručak. Tako isto i mali grijesi. Aj šta fali, aj šta fali, aj nije to ništa, dok se ne nakupe na nama i onda nas sagore.